Put oslobođenja, put povjerenja. A hoće li SDP imati kandidata za člana predsjedništva, odnosno od ko će biti kandidat, odlučili su članovi ove stranke i to na referendumu koji je počeo u četvrtak. Odluka će biti objavljena na sutrašnjoj konvenciji SDP-a u Sarajevu. Izjašnjavanje članstva oko važnog političkog pitanja u SDP-u je prakticirano i ranije. Ovaj put žele ponuditi kandidata za člana kolektivnog šefa države koji ima podršku najvećeg broja članova. Mi smo izabrali predsjednik SDP-a na sličan način gdje su svi članovi imali priliku da biraju. Također smo se odlučili da kandidata za člana predsjedništva izaberemo na isti način da svim članovima omogućimo da izaberu naše kandidate na predstojećim izborima. Članovi ove partije mogli su se izjasniti na 100 biračkih mjesta u općinskim organizacijama. Za glasanje su na raspolaganju bili i mobilni timovi, a omogućeno je i glasanje elektronskim putem na posebno kreiranoj web platformi. Moglo se glasati svim općinskim organizacijama u cijeloj Bosni i Hercegovini i na pravo glasa imalo preko 42.700 ljudi koji i očekujemo prema podacima izlaznost da preko 2/3 članova iskoristi to pravo. Iako se ranije pretpostavljalo da će SDP-ov kandidat za člana predsjedništva BiH biti Denis Bečirović, referendum ipak donosi dozu neizvjesnosti. U utrci su također Nermin Nikšić, Jasmin Imamović i Mirza Kušljugić. Ipak favorit je Bečirović. Imamo mi više ljudi koji mogu obavljati tu dužnost. Trenutno, kao što je i većina članstva najviše raspoložene, ja sam mišljenja da dr. Denis Bečirović bi svakako mogao najbolje da radi taj posao i ja ne sumnjam u tome da će on u tome i uspjeti. Konačno je došlo vrijeme da pripadnik lijeve orijentacije, istinski pripadnik, bude u predsjedništvu. Tako da to je osnovni razlog kojim se ja vadim. A recimo da bih voljela da vidim Denisa Bečirovića kao člana Socijaldemokratske partije za predsjednika države. Odluka članstva SDP-a bit će objavljena na sutrašnjoj konvenciji stranke. Tada će se znati ko će biti kandidat za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine.